Dobar večer. U posljednjoj emisiji ove godine teme smo prilagodili pravilima o izbornoj šutnji kako bi se emisija mogla reprizirati. Vjera ili organizirana religija i na kraju već tradicionalna tema za ovaj dio godine, knjiga pod bor. Marijana, vjera ili organizirana religija, ima li razlike između vjere i organizirane religije? Pa, kod nekih ljudi da, kod nekih ljudi ne. Zavisi kako sami sebe određujemo u odnosu na to. Mislim da je osobna vjera duboko intiman fenomen. To je nešto što, to je način na koji ljudi doživljavaju i sebe i svijet. Mislim, odnos prema duhovnoj sferi, sferi božanskog, je nešto što nas duboko određuje. Dok organizirana religija često kod ljudi ima i taj aspekt, ali ima i određen institucionalni i ideološki politički aspekt, s time da pod ideološki često, je riječ koja često se kod nas koristi u nekom pejorativnom značenju, kao da je ideologija nešto loše. Ne, ja ovdje ideologiju koristim kao svaki skup ideja koje su na neki način logički inherentno povezane. Dakle, to što religija funkcionira i kao ideološki sistem ne mora nužno značiti nešto loše, ali mislim da nalaže određeni oprez, jer ideologije vrlo često ulaze u, povezane su s određenim odnosima moći, a tradicionalne religije vrlo često, iako ne nužno, funkcioniraju kao vrlo autokratske ideologije, a ako su institucije i kao institucije, i naravno većina njih je vrlo patrijarhalna. Mislim da je vjera treba biti prostor ljudske slobode. Dakle, da niko, ja se definitivno mislim, slažem s tim da je izbor vlastite religioznosti i vjere jedno od osnovnih ljudskih prava. To je nešto duboko intimno i tu stvarno ne možete nametati čovjeku ništa. Ali je problem ako se ta ljudska sloboda, ako se zapravo kao to ljudsko pravo koristi, zloupotrebljava da bi se onaj ideološki aspekt organiziranih religija koje postoje ostavio van domašaja kritike. Jer mislim da su autoritarnost i patrijarhalnost tradicionalnih religijskih institucija nešto što, i opresivnost nekada, nešto što treba moći kritizirati, i pogotovo je naravno opasno ako takve institucije koriste svoju moć da ostanu van domašaja kritike i van domašaja zakona. S time smo kroz prošlost imali vrlo neugodna iskustva i mislim da trebamo, da je odgovornost svih vjernika i svih ostalih koji te pitanja, ta konačna pitanja rješavaju na nekakav drugi način izvan vjere, da je odgovornost na svima nama. I mislim, ja sam inače i u ideologijama svim, dakle ne samo religijskim, odmah sam skeptična kada se stvaraju te kaste onih koji misle i one o kojima se misli. To je, mislim, duboko dehumanizirajuće. U patrijarhatu je to tako da su muškarci oni koji su glava, žene su one koje su tijelo, najgora parafraza Svetog Pavla, koja inače ne funkcionira tako i koja mislim da je naknadno dodata, da to ne smije tako funkcionirati. Mislim da smo svi pozvani na duhovni razvoj i mišljenje i da je to nešto što nitko, pa ni Bog sam, ne može odraditi umjesto nas. Dakle, to je ono što je najdublje ljudske. Sve ideologije treba kritizirati, jer one što nas dublje diraju, te više podlježu nekom oprezu i kritici. I mislim da smo svi pozvani na duhovni razvoj i mislim da u tim pitanjima, zato što ljude jako duboko diraju, često mogu i kroz povijest su izazivale i nasilne odgovore. Mislim da se duhovne istine nikad ne dokazuju nasiljem, isključivo vlastitim primjerom i argumentima. I mislim, tu su komunisti su išli u tom smjeru, mada nisu to do kraja napravili ok. Mislim, kad govorim o komunistima, to uzimam kao jedan primjer jedne skroz svjetovne ideologije, koji su išli, imali su kao emancipacijsku zadatak, koji su opet iznevjerili ili su podijelili ljude na elitu koja misli i one o kojima se misli, ali su makar radili neke pokušaje kao otvaranje narodnih knjižnica, kao moramo imati vrijeme odmora u kojim bi se kao trebali, to je već ironično bilo, duhovno uzdizati. Ja, koliko god to danas bilo
recimo, stvar prošlosti i koliko god to bilo nerealizirano u tom sistemu i koliko god sad taj okvir duhovnog uzdizanja, a nametnut je isključivo materialistički okvir, bio pogrešan, ja nemam materialistički pogled na svijet, mislim da je definitivno potrebno taj duhovni rad na sebi i promišljanje da je to zadatak svakog čovjeka, a ne elita. Eto. Petre, je li licimjerno kad neki ljudi samo tijekom vikenda prakticiraju taj vjerski i religiozni život u obitelji, odlaze u crkvu, a preko tjedna na poslu, izvan posla, uopće ne žive u skladu s kršćanskim pravilima? Ne samo da nije, da je licimjerno, nego to uopće nije kršćanstvo. Mislim, to je ništa, to je neka puka tradicija koja ne izvire iz nutrine čovjeka. Ja bih se nadovezao na ovo što je Marijana rekla, samo jedna lagana korekcija. Razumijem što si htjela reći pod pojmom ideologija. Ali ovdje kada govorimo o vjeri, ja pod time imam isključivo kršćanstvo u obzir. Znači, kršćanstvo ne može biti ideologija i ne može biti svjetonazor. To je put spasenja. Jer kada bi bio svjetonazor, onda bi taj put spasenja nekima bio ograničen, a to sigurno Bog ne želi. Kada bi bio ideologija, onda bi ulazili nekakav tip gnoze. Ali mislim da ti uzimaš kršćanstvo u svojoj idealnoj formi da. I to je u redu, i ako je to tvoja vjera. Ali da. Moramo se osvrnuti na društvenu realnost i povijesnu realnost zbog koje je kršćanstvo bilo zloupotrebljavano kao ideologija. Puno dobrih ideja je bilo zloupotrebljeno kao ideologija, zato je nosilo nasilje sa sobom. Ne, ja se s tim slažem, to ti ne osporavam. Taj dio, to mi je bio drugi dio što sam htio reći. Ja bi tu podijelio, već kad govorimo sada, nužno moramo u priču uvesti crkvu. Kad govorimo o crkvi, ja bi tu crkvu, ja se gledam, znači crkva kao otac, crkva kao majka. Kao otac, crkva to je naš osobni odnos sa gospodinom, to je duboko otajstvo. Crkva kao majka je pastoralni hod crkve, to je zajednica u kojoj smo pozvani da budemo dobri, jednostavno ljudi prema svima. I crkva kao administracija, to je ono zapravo što najviše, na što se ti najviše osvrtala, taj dio ti ne osporavam, na to se možemo kasnije vratiti. Ja mislim da postoji jedno temeljno nerazumijevanje kod ljudi kad idemo objašnjavati vjeru u ovakvom akademskom diskursu, prvo što je to vjera. Ja bih od tamo krenuo da probam objasniti u jednom akademskom diskursu što bi to bila vjera. I tu se treba, prvo treba staviti čovjeka na jednu ontološku platformu koja bi s jednom riječi mogla ljudima približiti što to čovjek je. A tu riječ ovdje biram svjesno razum. Znači, čovjek je razumsko biće, nije nagonsko biće kao što je životinja, ali može biti intuitivno biće koje je nadahnuto da ostvari sinergiju s gospodinom. I sada ovako, tu moramo sada uvesti u priču nužno još nekoliko pojmova. Prvo um, a to je nus, grčki, najbolji prijevod je zapravo hrvatski, ja najviše volim to prevoditi kao um, ali realno najbolji prevod bi bio intelekt, to su sve naše sposobnosti da dolazimo do znanja putem zora, dakle ne nužno putem racionalnog diskursa, nego putem zora, gdje nam je znanje, nam se nudi da ga intuitivno prihvatimo. I za to upotrebljavam pojam koji je potpuno moj, vertikalni um. Znači, to je um koji je isključivo jedina cilj uma u tom kontekstu kroz kršćansku top-down otajstvo je jedina njegova funkcija da ostvaruje sinergiju s gospodinom. Ali sada idemo na ovo što si ti rekla i tu pruža nam se sada par excellence prilika da to objasnimo gledateljima i to na razini akademskog razgovora gdje neće nužno morati biti upotrebljavani moje osobno iskustvo u vjeri koje ne mogu prenijeti drugim osobama. I tu sada uvodim osim ovog vertikalnog uma, znači kojemu je jedini cilj da ostvaruje sinergiju sa božanstvom, dakle s gospodinom. Tu vodim sad u pojam horizontalni um, a to je um racionalni koji je u potpunosti odgovoran za sve ovo bogatstvo koje mi vidimo u društvu. Znači, to je sve ljudski racionalni um stvorio, znači, cjelokupno društvo, sva znanost, sva umjetnost, sva kultura, sva općenito, sva promišljanja. I pod horizontalnim umom ovdje mislim vrlo jednostavnu stvar. Da biste ostvarili ono što je vjera u svojem otajstvu, to je vjera, dakle, kao otac, vaš um bi trebao prestati vrludati po svijetu i od horizontalne dimenzije se jednostavno sažeti, uči se spustiti u srce i tad se zapravo uzdiže prema gospodinu i vi ostvarujete sinergijski kontakt koji nije prenosiv na treću osobu. To može čovjek govoriti samo iz svoje nutrine. Ja to ovdje sada, što je vrlo zanimljivo pred svim gledateljima... Nije nužno to osjetiti u ustanovi apsolutno, kršćanskoj. Apsolutno. To možemo sami u svom dnevnom da, to je, znači, različiti ljudi različitim uvjetima to doživljavaju. Ne, znači, samo da ovo pojasniš što kaže. Znači, sada ja ovdje pred cijelom javnosti govorim nešto što je apsolutno moja potpuna intima. Znači, to je
unutrašnjost, nutrina srca, u kojem um, znači nakon što se očistite strasti srca, a za to vam je potrebna liturgijska i sakramentalni kontinuitet. A strasti srca su sve strasti koje vas vuku da vam um iz vertikale pređe u horizontalu i vrluda po svijetu. Znači to je sve ono. Kada vidite susjedu koja je prelijepa, pa ju poželite, a nije vaša. Kada vidite hrpu novca, pa ga poželite, a nije vaš. Kada vidite čovjeka koji je napisao bolju kolumnu od vas, pa ga mrzite zbog toga. Kada vidite, ne znam, kada vam Gaps kaže čuj više, nećeš biti u emisiji, pa ju mrzite zbog toga. Kad neko to je, ima ovako da, lijepi džemper. Da, tako je. Pa ovo i dalje. To je sve, znači to su sve strasti srca koje nas kršćanstvo, ovdje govorim još uvijek na crkva kao otac, koje nas kršćanstvo kroz iskustvo svih otaca i kroz cjelokupno iskustvo crkve uči kako ćemo mi sami, to možemo samo sami napraviti, to si dobro rekla, očistiti iz svog srca. I tada um više neće imati potrebe vrludati horizontalno, sakupit će se u srce i onda će se uzdići horizontalno, vertikalno. I to je vjera i tu je crkva kao otac. Sad idemo na ovo, još samo da objasnim. Crkva kao administraciju ćemo ostaviti za poslije, a to je dosta važno isto gledateljima reći da oni znaju gdje je pogreška administracije. Pogreška administracije crkvene postoje tijekom povijesti i sada i prije i još će dalje postojati. Crkva kao pastoralna zajednica, to je crkva kao majka. Vi vidite čovjeka koji pati, koji nije shvatio tajstvo vjere, koji ne razumije da kršćanstvo nije samo tradicija, već isključivo unutarnji trzaj srca, koji ne razumije da onoga tamo koji mu je susjeta član je HDZ-a ili SDP ili ne znam koga, da ga zbog toga ne smije mrziti. Ne treba, ne smije mrziti. Koji ne razumije da čovjeku koji je različitog spolne orijentacije također osobno ga ne smije mrziti istih razloga. I tu se crkva javlja kao pastoralna zajednica koja nam pomaže da sve to očistimo. I zato nam je potrebna taj liturgijski i sakramentalni kontinuitet. Tu ću sada stati, a onda ću se vratiti na crkvu kao administracija, a to je najproblematičniji dio. Igore, izgleda da ipak opada broj pripadnika crkve, religioznih ljudi koji odlaze u te kršćanske ustanove. Je li to možda zbog pojave interneta ili zbog ovih novih generacija koje više ne poštuju nikakve tradicije, zapravo ne vjeruju ničemu? Je li to možda zbog toga? Ali internet krivi za to? Svaka generacija se žali na nove generacije. To je stare. Kad stare se žali na nove generacije. Milenici, baby boomeri. Istina je da je u zapadnom svijetu postotak ljudi koji se deklariraju kao nevjernici raste, ali globalna religija još uvijek raste. Kršćanstvo je najbrže čiruća religija. Ne? I u biti kad govorimo o religiji, to je iz perspektive psihologije jedna jako zanimljiva stvar. Otkud nama dolazi ta strašna predanost nečem nadprirodnom, nečem što mi ne vidimo. Ne govorim samo ovdje o nekakvoj kognitivnoj predanosti, da mi vjerujemo u to, nego ona stvarno od nas iziskuje i troškove i vremena i sredstava. Ponekad su to nekakvi bolni rituali koje moramo prolaziti. Zaista je jedan fascinantno područje istraživanja. U zadnje vrijeme je procvjetila takozvana kognitivna znanost religije ili evolucijska psihologija koja se usmjeruje na evoluciju religioznosti. Ali moramo znati da su prva nekakva razmišljanja u evolucijskom kontekstu o svrsi religije došla vrlo rano. Prvi su bili Taylor i Fraser, antropolozi, koji su govorili da religija služi kako bi ljudi objasnili ono što im ne objasnimo, kao nekakav način, intuitivni način shvaćanja svijeta. Nakon toga možemo možda Freuda staviti ovdje, koji je rekao da to što vjerujemo nam omogućuje da se nosimo sa nekakvim teškim trenucima u našem životu, sa bolestima, sa smrti, sa stvarima sa kojima se inače ne možemo suočiti, a s druge strane jednako nam na razini društva na neki način ujarmljuje naše sebične instinkte i pomaže nam da budemo altruističniji i da društvo bolje funkcionira. Marx je imao teoriju da religija na neki način opio masa, jel, da pomaže ljudima da, koji su potlačeni, da vjeruju da će u zagrobnom životu biti nadoknađeni, a s druge strane ljudima koji su u moći da im olakšava da kontroliraju ljude, jel će prihvatiti status quo ili Bog tako htio. Ali možda najbliže svemu tome je bio Durkheim, koji je smatrao da je religija način na koji se ljudi ujedinjuju u grupe, stvaraju se te nekakve rodbinske veze koje nisu rodbinske, ali ljude smatramo braćom, po Kristusu u većini religije taj narativ brata ili sestri ili oca koji nas čuva. I ono što je jako zanimljivo, možda prvi psiholog koji je otac suvremene psihologije, William James, isto se bavio religijom. Zanimljivo je da danas ta nekakva teoretiziranja dolaze pod
kad govorimo o akademskom diskursu, mi stvarno danas izučavamo religiju kao bilo koji drugi psihološki fenomen, što nije lagano zbog toga što je definiranje same religije jako teško. Mi u psihologiji imamo stotine, stotine upitnika religioznosti i neki uopće nisu korelirani. Možeš imati rezultat visok na jednom i imati sasvim nizak na drugom, a svi mjere religioznosti. U tom je problem. Na šta mi mislimo kad govorimo o religioznosti? Ali ovaj pogled gdje mi idemo gledati je li religija adaptacija ili ona samo nekakav nusprodukt naših kognitivnih mehanizama. I čini se da istina je negdje u sredini. Mi imamo kognitivne mehanizme poput teorije uma. To je naša mogućnost da percipiramo druge umove. Svi vi ovdje koji ste sad u sobi ili u studiju, ja mogu percipirati vaš um, što vi mislite i tako vi možete percipirati mene. Ali u trenutku kad mi možemo percipirati drugi um, mi možemo ga i percipirati negdje drugdje, negdje gdje ne postoji. U grmu koji gori, svijeći koja se ugasi u pravom trenutku. Znači mi imamo tu mogućnost da naš kognitivni ustroj nam to omogućuje. A s druge strane, jednom kad imamo društvo koje se treba graditi, čini se da se kroz kulturu i naša vjerovanja su se prilagodila i iskoristila našu kognitivnu arhitekturu da bi se gradila nešto više od toga. I tako da danas izučavamo religiju u kontekstu organiziranih religija kao način zaista gdje je kultura na jedan intuitivan način izgradila sustav koji nam omogućuje da surađujemo bolje. Pa tako ih niz eksperimenata to pokazuje da ljude kada udesimo sa idejom Boga, kada im dajemo da čitaju riječi vezane uz Boga ili bilo šta slično, na nekakvim ekonomskim igrama postaju darežljiviji, postaju manje sebični i iz toga se izrodila jedna jako zanimljiva teorija. Mi znamo da smo prešli iz nekakvih animističkih religija u organizirane religije prije otprilike 10.000 godina kad smo prešli na sjedilački način života. I trebalo je ljude nekako koji su navikli na plemensko funkcioniranje, gdje imaju vrlo ograničen broj ljudi s kojim komuniciraju, kako će živjeti u velikom društvu. I tada se rađa ova ideja velikoga Boga, velikog moralizirajućeg Boga, koji je zainteresiran za naše moralne transgresije, koji dolazi sa određenim setom pravila koje mi moramo pratiti. I sva istraživanja to pokazuju. Ako ljudi koji vjeruju u Boga koji je stroži i koji više kažnjava moralne transgresije su manje sebični i darežljiviji su prema pripadnicima svoje religije, čak ne nužno ni svojim bliskim susjedima. S druge strane, svaka naša moralna transgresija koja bi se dogodila u privatnosti, ako imamo ideju tog nekakvog Boga koji nas nadgleda u svakom trenutku, postaje javna, više nije skrivena. Pa onda imaju fantastični eksperimenti, recimo ljudima se da rješavaju nekakve zadatke i kaže im se da će im se rješenja pokazati na ekranu i zamoli ih se da ih ugase. I onda ako im kažu da je u toj sobi duh, jako ljudi koji su nevjernici, kažu da je neki dečko poginuo i da je njegov duh su vidjeli ovdje, oni brže gase ove odgovore i ne čitaju sa šalabahter. Tako da čini se da osim osobne religije, ili osobne vjere koja je posljedica jednog miksa naših osobina, ličnosti, životnih situacija i kulturnih pritisaka. Religija, kako mi poznamo danas, je jedan kulturno evolirani mehanizam koji nam pomaže da bolje surađujemo. Hvala. Nadovezala bi se vezano uz evoluciju. Dakle, religije i možda odgovoriti na pitanje zašto danas živimo u takozvanoj krizi. A religije, iako religijske zajednice rastu, to je neosporno u nekom našem zapadnom svijetu, ipak se događa to da opada nekakva generalna religioznost i da oni koji se bave religijom, sociolozi religije, teolozi i tako dalje, mi tu zbilje imamo, što bi se rekao, konja za utrku, Željko Mardešić, koji je pisao i pod pseudonimom Jakova Jukića, je zbilja puno pričao upravo o toj krizi religije i njenoj budućnosti. Pa da se nadovežem, ako smo iz animističkog prešli u to neko da imamo veća društva i organiziranu religiju, onda današnja kriza dolazi upravo tim nekim procesom industrializacije kada idemo zapravo iz većih društava koji su i dalje još više manje ruralna i kada nastaju veliki gradovi i kada u ova naša vremena zapravo sve više raste taj nekakav individualizam i zapravo tu vidimo tu takozvanu krizu religije koja se na neki način imamo organiziranu religiju, ali ona se sve više zapravo
gubi možda loš izbor riječi u to, tim individualnim potrebama svakog čovjeka i svega toga što nam se zapravo servira na pladnju. Pa onda danas imamo i taj neki new age gdje ti možeš birati ono što tebi paše. Lana, tako da... drži li vodu ta teorija da mlađe generacije su sumnjičave spram tradicionalnih autoriteta ili da su protiv svega organiziranog i da zato možda opada i da se u obitelji manje bavi s da se njeguje duhovnost, pa da zbog toga možda opada broj pripadnika pa zapravo, organizirane religije. Željko Martešić dosta piše o tome kako mladi zapravo pružaju otpor i upravo zbog toga se odmiču na neki način od organizirane religije. Ja bih podsjetila da ove godine smo dobili rezultate istraživanja Zrinščak, Siniše i Krunoslava Nikodema između distancirane crkvenosti, intenzivne osobne religioznosti, religijske promjene u hrvatskom društvu od 1999. do 2018. godine, gdje su oni, da maksimalno banaliziram, zapravo vidjeli da pada crkvenost, dakle da ljudi su manje religiozni u tom nekakvom formalnom institucionalnom smislu, ali da ne opada religioznost, dakle da vjera nije u opadanju, ljudska potreba da vjeruje i da su religiozni. Da, ljudi se i dalje izjašnjavaju. Tako, i dalje se izjašnjavaju kao vjernici i dalje im je stalo do njihove vjere, ali opada povjerenje u crkvu. I tu zapravo dolazimo do tog nekakvog, uvijek kada se razgovara o vjeri i religiji, ja kažem da je možda najbolja usporedba kad vjera bi bila kao nekakav sadržaj, a religija bi bila kao nekakva forma. I religija ne mora biti sama po sebi, dakle ta forma ne mora biti loša, ona može ići u sadržaj. U kršćanstvu je jako važno da zapravo vežemo formu i sadržaj upravo što se najviše manifestira u liturgijskom slavlju i slavlju Euharistije u kršćanstvu. A međutim, ono što je Marijana govorila, mislim da je bila na jako važnom tragu, a to je da to može biti opasno. Može postati opasno kada religija postane puka forma koja uzme totalni primat ispred bilo kakvog sadržaja i kada onda imamo zapravo tu mogućnost da se ta institucionalna religija zapravo zloupotrebljava, instrumentalizira u loše svrhe i gdje ona zapravo kada ne dopušta da se propitkuje, postaje ideologija koja nema čovjeka u centru i na taj način zapravo postaje jako opasna. E sad, vratila bi se na jedno vrijeme koje je zapravo bilo prepuno ovakvih pitanja koje smo mi sad uvijek pitali, pogotovo među teolozima, to je vrijeme Drugog svjetskog rata. Kada vi niste, kada kršćanstvo, to jest Rimokatolička crkva, protestantske zajednice, se nisu baš najodlučnije suprotstavile Hitlerovom nacističkom režimu. Onda su se brojni teolozi, svećenici i tako dalje pitali. Dakle, postoje velik broj teologa i svećenika i tako dalje. Sjetimo se vremena konkordata iz 1933. kada je postignut sporazum, da ne idemo u povijesne lekcije. U svakom slučaju, mnogi su se pitali kako uopće religija može ići uz takav jedan sustav kao što je bio nacistički i mnogi su se pitali kako to Bog dozvoljava Auschwitz. Dakle, to su bila zbilja gdje pitanja Bog, koja su, gdje je sada Bog? To su bila pitanja koja su rastrgavala kako jedan svećenik Rimokatoličke crkve može podržavati sustav koji čini takvo zlo. Dakle, to su ozbiljna pitanja koja vas, kako bi se reklo, ili od vjere skroz odmaknu ili vas natjeraju da preispitate zapravo sve te koncepte u koje vjerujete. I onda ja ću si dopustiti da tu spomenem Bonhoeffera, jednog vrsnog teologa koji je iskončao svoj život, nažalost, u logoru, a koji je pričao o nereligioznom kršćanstvu. Da ne ulazim sad u jako široko objašnjavanje nereligioznog kršćanstva, reći ću kako ga je shvaćao. Dakle, on je na neki način smatrao da je to kraj religije i Boga koji je za religiju Deus ex machina, koji se javlja da bi prividno riješio nerješive probleme koje zakrpa za nekakve rupe naše spoznaje. I on je, kako to piše Ghibellini u Teologiji 20. stoljeća, govorio da je riječ o životu u svijetu kao da Boga nema. O životu pred Bogom i za Boga,
ali bez Boga. Znači, živjeti pred Bogom objave i s Bogom Isusa Krista, a bez Boga religije. Zato što je Bog religije svemoguć i on gazi čovjeka te ulazi u sukob s autonomijom koju je čovjek stekao, a Bog Isusa Krista na križu je nemoćan, u svojoj nemoći daje čovjeku životnu snagu. On smatra da religija polazi od čovjekove slabosti i nemoći kako bi stigla do Božje snage i svemoći koja čovjeka očekuje na granicama života gdje se čovjek iskazuje kao nemoćan, a objava nasuprot tomu polazi od Božje slabosti i nemoći u svijetu, te upućuje na Boga koji je po Kristovu križu prisutan u središtu povijesti. Otud se rađa novi osjećaj za transcendenciju gdje Bog nije samo onostran, nego je onostran među nama. I to je ono čemu je Petar govorio. Dakle, poanta, ako imamo religiju koja nam od gore daje pravila, to je dakle centar moći koja onda može i manipulirati i zloupotrebljavati se i tako dalje i zapravo kontrolirati to svoje vjersko stado. Ali ako imamo religiju koja je u slučaju kršćanstva zapravo gdje je vjera utjelovljena u Isusu Kristu, onda zapravo ona ide dole i vertikalno se penje ka Bogu. I to je ta nekakva za kršćane, smatram, vrlo, vrlo važna razlika, ali za sve one, ako se odmaknemo samo od kršćanstva, važna razlika utoliko da shvatimo da postoji sadržaj i da postoji forma, da sadržaj bez forme može, ali da forma bez sadržaja postaje ono što je Marijana zapravo govorila, nekakva puka ideologija koja onda može biti i instrumentalizirana i zloupotrebljena i zapravo biti izvor mnogih problema, zala i nasilja na svijetu. Ja mogu samo na sekundu vratiti. Kratko. Samo na, kad smo krenuli već u temu i religioznosti i ateizma, recimo, u ovom cijelom području evolucijske psihologije i religioznosti u zadnje vrijeme se jako puno, jako veliki naglasak stavlja baš na to. Ako znamo da je, s obzirom na nekakvu kognitivnu podlogu koju imamo, vjerovanje je početna pozicija. Otkud raste taj broj nevjernika? S obzirom da i danas znamo da najveće predrasude prema bilo kojoj vjerskoj skupini su prema nevjernicima, za njih se smatra da su najnepouzdaniji, najnemoralniji, nesretniji su ljudi ako će se kćerka ili sin oženiti za nevjernika. Znači, a ljudi svejedno se sve više i više deklariraju kao nevjernici. Imaju nekakve četiri temeljne postavke zbog čega ljudi postaju vjernici ili nevjernici. Prva su nekakva kognitivna ograničenja o kojima smo govorili, ta teorija uma. Ta karakteristika je puno izraženija kod žena. Žene bolje čitaju emocije, žene su na neki način osjetljivije. Na tom muškarci ne, i ta teorija uma objašnjava možda najdosljedniji nalaz ikada u psihologiji religioznosti, a to je da su žene religioznije od muškaraca. Isto tako, ljudi koji su na autističnom spektru su češće nevjernici ili imaju nekakvu drugačiju mehaničku koncepciju Boga kakvu mi nemamo. Druga stvar su naravno individualne razlike osobine ličnosti koje podržavaju. To ljudi koji misle analitičkije nemaju. Ali zbog čega u današnjem društvu ljudi manje vjeruju, imaju dvije stvari koje utječu da ljudi vjeruju. Prvo, ono što se naziva, to je Heinrich, jedan antropolog, govori credibility enhancing display, ili znakovi ili ponašanje ljudi u društvu. Ljudi koje se cijeni, koje se smatra da su inteligentni, koje se smatra da su moralni, ako oni pokazuju da su predani religiji. Primjerice, kao svećenici koji rade veliku žrtvu, zato oni se ne žene, oni biraju jedan sasvim drugačiji način života. Ljudi koji promatraju unutar društva, koji promatraju druge ljude koje cijene, koji su predani Bogu, oni sami ne preispitkuju svoju vjeru ili su manje skloni to raditi. I onda zbog toga i oni prihvaćaju tu vjeru. Danas kad smo izloženi sa puno više materijala gdje možemo i ta nekakav autoritet crkve pada, ljudi više to nemaju u svom društvu. A druga koja je jako bitna stvar je da u principu to zovu apateizam. Ako si okružen životnim situacijama koje u tebe ne izazivaju da ti u nekom trenutku moraš tražiti ono što je i Freud govorio, nekakvu utjehu nad naravnom, ti nisi, znači, kao što se žuljevito tkivo neće razviti na koži ako ne koristiš svoje ruke, tako i tvoj kapacitet ili potreba za religijom se neće razviti ako živiš u jednom zaštićenom svijetu. Tako da moraju postojati individualne razlike koje to podržavaju, ali mora postojati i okruženje i kulturno i kroz životne situacije da bi vjera se razvila. Igore, kad smo kod neuroznanosti, s obzirom da u mozgu postoje razni centri za štošta i za sve, pa tako navodno znanstvenici
znanstvenici su došli do nekakvog zaključka da postoji i dio u mozgu koji je odgovoran za religijska uvjerenja i da se naziva Božja čestica. Mislim da je Božji centar, Božja čestica je, mislim, iz fizike više termin. To su loša istraživanja koja dobivaju jako puno publiciteta. Ono što mi znamo danas kroz baš kognitivnu znanost religije su ti mehanizmi naši koji nam omogućavaju da percipiramo uopće da možemo zamisliti nadnaravna stvorenja. Druga stvar je, recimo, jako zanimljiva koja se izučava nešto što zovemo minimalno protuintuitivni koncepti. I ako gledamo kako izgledaju bogovi, kako izgledaju anđeli, kako izgledaju demoni, mislim, mi danas ne govorimo samo o zapadnim društvima. Neke od, recimo, o drugim religijama. Mi govorimo izučavanja u Hadza plemenima u Tanzaniji, u Vanuatu, u Fidžiju, u Brazilu, u Sibiru. Svugdje možemo naći univerzalije u tome kako koncipiramo Boga. Pa tako ono što i imamo na neki način opet nadograđeno na našu kognitivnu arhitekturu je to da sva ta nadnaravna stvorenja koja mi percipiramo, većina su moralno zainteresirani, većina imaju nekakav um koji mi možemo percipirati. Jako u teologiji mi odlazimo duboko u objašnjenja kakav je Bog. Znači, na jednoj intelektualnoj razini razmišljamo o tome i pokušavamo pomiriti činjenicu da je to nepostojeće, ali da je prisutno. Na intuitivnoj razini je uvijek isto. Mi uvijek percipiramo osobnog Boga koji ima svoje motivacije i želje itd. Taj minimalno protuintuitivan koncept je užasno zanimljiva stvar gdje, recimo, duhovi su osobe, ontološki kategorija osobe, ima svoje razmišljanja, ima svoje namjere, ona je prisutna, ona se sjeća, ali je malo drugačija, nevidljiva je, ide kroz zidove. I te ideje su jako prijemčljive na naš um. I to vidimo, to marketing jako dobro iskorištava sa maskotama koji su ljudi, ali su kao životinje. Horror filmovi, ako gledamo priče braće Grimm. Znači, sve stvari koje jako dobro pamtimo imaju tu karakteristiku minimalne protuintimnosti. Tako da u našem mozgu postoje centri, ali nije tako jednostavno. Nije jedan centar koji imaš ili nemaš pa ćeš moći vjerovati u Boga ili ne. Nino, kako bi ti komentirao da se, na primjer, pripisuje nekim liberalnim dijelovima društva i umjerenim građanima da odbacuju polako religiju zbog rastuće sprege između crkve i konzervativnih politika? Ima li tu istina u tome? Pa da, ako nekome ovisi vjera, konkretno kršćanska, u Isusa Krista, oko toga hoće li neko biti bliži jednoj ili drugoj političkoj opciji, onda je to vrlo slaba vjera i vrlo loš razlog i prizeman za vjerovati. Padam na pamet jedan štos, više ne znam odakle, kad bi ljudski mozak bio tako jednostavan da bi ga mi mogli spoznati u potpunosti, onda bismo bili tako glupi da ga ipak ne bismo mogli spoznati. Dakle, par stvari ovdje metodološki treba osvijestiti. Sve je to transponirani čovjek. Dakle, ne postoji arhimedovska točka iz koje mi sad savršene 100% sigurne racionalnosti uz nekakve znanstvene metode možemo promatrati kao u nekakvom zoološkom vrtu ili supermarketu. A evo, ovo su religije, ovo je kultura, ovo je znanost, ovo je svakodnevnica i tako dalje. Dakle, prvo metodološki što treba osvijestiti da je to sve transponirani čovjek, da ne postoji, ja nijednu riječ nisam izmislio jezika na kojem govorim i na kojem razmišljam. Dakle, pogrešno je zamišljati sebe kao nekakve atome, nekakve otoke individualizirane koji sad s arhimedovske racionalne točke možemo promatrati, pa mjeriti evo malo ovo religija, malo filozofija, malo društvo i ostalo. Dakle, prvo trebamo svijesti koliko sve što imamo. Gotovo svaki obrazac, vrlo malo je kreativnih ljudi, ono što kažemo vrhunski mislioci ili umjetnici ili tako dalje, koji imaju taj iskok stvaranja novog. Golema većina ljudi, uključujući i nas same, mi samo rekombiniramo već postojeće riječi koje je stvorio neko drugi misli i obrasci. To prvo treba osvijestiti. Druga stvar koja je važna napomenuti metodološki je da mi ne možemo govoriti o religiji kao takvoj, s velikim R, nego o religijama. Nije isto kršćanstvo i islam. Kad mi govorimo o odnosu prema policiji, društvu i tako dalje, to su nesumjerljivi svijetovi. Dakle, mi treba to dovesti do kraja. Dakle, perspektiva iz koje se govori na ovaj način neke znanstvene ili pseudoznanstvene racionalnosti je u biti jedna sekularizirana kršćanska civilizacija koja je u jednom svom odvojku kraku se sekularizirala, ispraznila od vjere i oholo smatra da je dosegla arhimedovsku točku pa može promatrati tu svoju misaonu prošlost i pojmove, a onda i sve ostalo i govoriti o njima.
što može psihologija reći o biti religioznosti? Ništa. Psihologija može govoriti o manifestacijama na psihološkoj razini. Ono što ona može svojom metodologijom dohvatiti. Isto kao što socijalni rad može govoriti o religiji, o tome kako se to manifestira na području, ne znam, socijalnih radova. Pa što motivira te ljude sad da otvaraju nekakva sirotišta, da idu u Afriku pomagati siromašnima i tako dalje. To može socijalni rad. Psihologija može mjeriti nekakve psihološke učinke i manifestacije, ali u osnovi je to nevažno. Ja sam koristio taj primjer. To je kao da govorimo o Leonardovoj Monalizi sa fizikalnog stajališta, pa kažemo Monaliza sastoji od toliko i toliko atoma ugljika, toliko kalija, toliko kalcija i ostalo. Nije o tome riječ. Uopće nije. Ja mislim da kad gledaš... Ovi argumenti, oprostite da završim. Ta priča kao utječe kako se ponaša svećenik, biskup i tako dalje. Pa ima jedan zgodan primjer, Juda Iškariotski imao najboljeg uzase, najboljeg duhovnog vođu Isusa Krista, pa ga je svejedno izdao. Dakle, ima nešto u dubini naše osobnosti što je naša krajnja sloboda i slobodna volja da kažemo da ili da kažemo ne toj objavi. Dakle, mi Boga ne stvaramo kao neka svoj konstrukt u istinskoj religioznosti, nego ga susrećemo. Dakle, susrećemo ga, otvara mu se, vodi nas nekakvim putevima koje nismo ni slutili. Ta priča utjes i utješnost isto ne vrši vodu. Evo, bajmo se pomisliti na svece neke koji su, evo, prvi padaju na pamet, sveti Franjo ili sveti Augustin. Nisu to bili nikakvi ni starci pred smrću, ni nekvi slabi, bolesni, siromašni, jadni, nego su bili bogati, obrazovani, mladi muškarci u naponu snage, pa ostavljaju sve to i kreću za nečim gdje ih vuče. Kaže Augustin, nemirno je srce naše dok se ne odmori u tebe. Dakle, ta priča, ja respektiram da se iz perspektive psihologije to neke stvari religioznog ponašanja, dakle u psihološkoj manifestaciji, mogu proanalizirati, ali to promašuje bit religioznog. Dakle, mi o religiji možemo govoriti eventualno u filozofskom smislu, a čini mi se da čak i filozofija šuti u jednom trenutku. Nadalje, ovo što si spomenula, bilo je nekih netočnosti. Dakle, to je jedna klasična, pogotovo protukatolička insinuacija kao Hitlerov papa, odgovornost katoličke crkve i tako dalje. Nacistički pokret je bio duboko poganski. Dakle, to je bila jedna poganska, antikršćanska, rekao bih, sutonistička religija. Jedan od glavnih njihovih protivnika je bila katolička crkva. Ako uzmeš kartu Njemačke pa pogledaš gdje su katolici, gdje su protestanti, a gdje je Hitler koliko dobio na izborima, savršeno se poklapa, sve ti je jasno. Progon crkve, sveci katoličke crkve koji završavaju koncentracijskim logorima. Dakle, to je jedna tipična protukatolička propaganda, insinuacija da katoličanstvo u tim godinama ima bilo kakve veze s nacističkim pokretom pogotovo. Onome što je bilo u Frankovoj Španjolskoj možemo recimo razgovarati, ali treba vidjeti koliko su republikanci pobili katoličkih svećenika, časnih sestara, kako je odnos bio religiji, pa da shvatimo zašto je možda bila odluka crkve tamo da više stanu uz Franka nego uz ove druge koji nisu bili nimalo bolji. Tu treba biti precizan, a ne tako paušalno davati. Probajte što kraće se odgovarati. Samo još da ovo kažem. Dakle, mislim da je važno. Ne može se govoriti. Treba osvijestiti da ne postoji Arhimedovska apsolutna racionalna točka. Osvijesti s koje perspektive govorimo. Ne postoji religija s velikim R, nego različiti svijetovi religija. Islam, recimo, potpuno drugačiji nego kršćanstvo. I taj nekakav plitak scijentizam gdje jednostavno svojim ograničenjima se ponovo vraća na Heisenberga koji pita Heideggera, recite mi, gospodine Heidegger, što je to fizika? Znači, psiholog ne zna što je to psiholog. Tako, ali ti bez znanosti ćeš reći zato što ti osjećaš da je nešto točnije nego nije. Ovo je potpuna relativizacija znanosti koja služi samo isključivo tvojom osobnom osjećaju svoje vjere. Ne, apsolutno. Ako mi ne možemo izučavati kao psiholozi religiju, onda ne možemo kao psiholozi izučavati moral ili bilo što drugo. Dobar je bio primjer Mona Lize, zato što mi možemo danas znati zbog čega je Mona Liza ili zbog čega mi cijenimo jednu umjetnost više od druge, zbog čega je jedna umjetnina vrijedna, zbog čega je neko spreman platiti 120.000 psihološkim metodama. Zbog čega je neko apsolutno psihološkim metodama. Ne, apsolutno psihološkim metodama, zbog čega je neko spreman platiti 120.000. Postoji psihologija daje prediktivnu vrijednost. Mi možemo na temelju mjerenja osobina ličnosti ljudi, ja mogu predvidjeti koja je vjerojatnost da će neko usvojiti religiju. Na temelju socijalnih i ekonomskih karakteristika u nekom društvu ja mogu predvidjeti kakva će se forma vjerovanja tamo razviti. Znači, zašto baš od svih tema koje smo imali danas, kad govorimo o religioznosti, odjednom se relativizira cijela znanost i znanstvena metoda. Pa ja relativiziram psihologiju. Zato što se ne može sad to promatrati. Apsolutno, najbolja metoda
metodologija ili najbolji metodolozi, statističari koji su postojali, su se bavili psihologijom. Najzahtjevnija, sigurno najzahtjevnija tema, ali ne i nemoguće. Da li da dižemo ruke i vraćamo se na osobne intuicije ili ćemo pokušavati to izučiti. Mi danas možemo pinpointati točno kognitivne mehanizme da bi ti bio Nino Raspudić, imao svoje vjerovanje kao Nino Raspudić. Ti si morao doći sa konstelacijom ličnosti koja tebi omogućava da uopće budeš vjernik. To što ti percipiraš svog osobnog Boga je stvar tvoje prvenstveno konstelacije ličnosti koja ti to omogućuje. Ali, i ono što je tebi prijemčljivo... Ali presloženo je to da možeš nekim anketnim listićima to izmjeriti. Apsolutno, nije ne banalizira cijeli, ja ne banalizira ljude ja koji samo, to izučavaju, ne, da su to anketni listići. Ne, mogli reći. To je znanstvena metoda. Puno više od toga. I sad... Kakva znanstvena metoda? Dajte. Pa prvo, kad postavljaš pitanje, ti već radiš... Mi govorimo o tvrdim eksperimentima. Mi govorimo o velikom spletu... Postavljaš pitanje koje u mnogome određuje odgovor. Sve je to transponirani čovjek. Ja ti govorim samo da završim odgovor. Ovo je totalni fake news. Ne, fake news. Samo malo, oprosti. Dakle, ja se vraćam na to. Psihologija ima... Ne, ti imaš visceralni odgovor na to kad neko želi izučavati istim metodama koje priznaješ u drugim, da se mi sad bavimo nekom temom koja tebi nije toliko bitna, ti ne bi uopće ovo pitanje stavio. Ali kad se dira pitanje koje ti doživljavaš osobno, tada idemo relativizirati znanost. To je jako intelektualno nepošteno. Ali znanost mora znati svoje granice. Ne, apsolutno znanost nema svoje granice. Psihologijom mjeriti psihološke manifestacije. Dakle, što vi radite? Postaviš neko pitanje, sastaviš anketne listiće, odgovore ljudi to za odluže, ti povučeš neke. Dobro, Nino, dobro, to ste već rekli. Gubimo vrijeme, ponavljate se, gubimo vrijeme. Psihologa danas pretendira biti neka, kao sekularni neki svećenici. Oni, pa uzmi kojim je sve to putevima išlo, i od Freuda i nadalje, i gdje je danas i kakvi sve načini. Ali, dakle, psihologija može govoriti o psihološkom aspektu, ali ne može pretendirati na potpuno racionalno. To je područje filozofije. Hvala. A čak i filozofija u jednom trenutku staje i ne može govoriti. Prvo, ne vidim razloga da se svađate sa mnom. Znači ovako. Pa nisu se svađali, znači, Gledajte, meni je evolucijska psihologija čisto kao biologu zanimljiva. Problem evolucijske psihologije je vrlo jednostavan. Ona ne može dokazati nijednu svoju tvrdnju, zato jer ona nije opovrgljiva. To jest nije falsifikabilna. Samo trenutak sada dođeš. O čemu govoriš? Imaš koju ti postaviš hipotezu, ona može biti generalna teorija ili čekaj, može biti mala hipoteza. Čekaj, samo dovršiti. Na sad isti ti način se postavljaju hipoteze kao bilo koja druga znanost, isto kao i u biologiji. Znači ovako, ako nije falsifikabilna, ne može biti znanstvena hipoteza. Koja ne može, sad ću ti objasniti zašto ne može. Znači ovako, evolucijska psihologija percipira da je religioznost adaptacija. Ne, nisam rekao da postoji debata između toga da li je adaptacija ili ne. Čekaj. I kad se skupi dovoljno dokaza da vidiš da ima adaptivne koristi za grupe, možemo govoriti o tome da je možda adaptacija. Čekaj. Znači, upravo u tom je problem. Znači, kada bi ovako, to znači da je ona ili nastala selekcijom, prirodnim odabirom, ili je nastala genetičkim pomakom, to jest driftom. Niti za jedno, niti za drugo ne možemo imati dokaza. Trenutačno. Ono što bi trebalo biti falsifikabilno ti je to da ćeš ti naći čovjeka koji nije religiozan. I to bi ti zapravo držalo teoriju na čistoći. Znači, ali sada dozvoli... Totalno pomagu, čekaj, pa znanstvenik si, trebao čekaj, bi znam bolje nego ovako ne, to je upravo tako, ali sad dozvoli jednu stvar da ti kažem. Znači, sve što si rekao, ja ti prihvaćam kada govorimo o religiji. Ali to sve ni izdaleka ne objašnjava što je vjera. Iz vrlo jednostavnog razloga, jer niti nikakva adaptacija, nikakva genetika, nikakva povijest, nikakva psihologija, nikakva filozofija ne može objasniti kristolikost gospodina. Ljudi. Znači, ti meni izvoli objasniti na koji način ćeš evolucijski objasniti zašto čovjek koji ima kognitivne sposobnosti takve kakve ima, može vjerovati u gospodina. To nije zbog njegovih kognitivnih sposobnosti. Vjera je onda iskonska ljudska potreba. Postoje određeni kognitivni mehanizmi koji su se razvili radi drugih stvari. Ali ne, Igore, čovjek će onda vjerovati u konja koji leti. Razumiješ? Pa između ostalo neki vjeruju u konja koji leti. Ali to nije vjera, nego je prazno vjerje. A kad vjeruješ u gospodina... Ne, nego je nešto što je mjerljivo. Ja mogu mjeriti koliko neko ima više ili manje taj dio razvijen. I onda mogu vidjeti da se to prenosi. Nemoj, molim te. Dobro, molim vas. Na ovaj način dobro je gradirati. Lana,
radi svojih osobnih uvjerenja, ispod razine. Dobro, molim vas, nemojte. Ne može fizika odgovoriti na Leonardovu Monalizu zašto je ljepša od neke druge slike, kao što psihologija ima svoje granice. Ali psihologija može. To je filozofija. Dobro, okej, nastavit ćete ovaj razgovor nakon emisije. Petra, završi da može lana. Je vrijednije nego primijeniti nastavnu metodu. Govoriti, Petra, molim te, završi. Ušli smo s velikom logičkom pogreškom ovu raspravu. Počeli ste raspravljati na temu religije, kako mjeriti vjeru. Dakle, složit ćemo se, vjera je nešto što ne može mjeriti ništa, jer je intrinzičan subjektivni doživljaj. O religiji može govoriti itekako i psihologija, i sociologija, i filozofija, i velik broj znanosti mogu i tekako. Može u psihološkom aspektu religije. Ali ne, samo tren. Dobro, šta je onda vjera? Psihologija, samo tren. Psihologija može izmjeriti Monalizu, na primjer, kad pričamo o zlatnom rezu. Dakle, tu su, opet radimo grešku, a to je da sve te znam, tu nam je psihologija, tu nam je filozofija, umjesto da sve to uzimamo, jer to je ta kompleksnost koju si govorio, mi se sad svađamo, ne može psihologija, nego treba filozofija. One sve nam govore nešto o tome. Psihologija nam može reći šta se čovjeku dopada, koji omjer na ljudskom licu mu se dopada. Onda on može pretpostaviti hoće li mu se neki portret više ili manje svidjeti. Ja sam sad jako banalizirala. Imamo još 13 minuta, još jednu temu. I pojednostavila stvari. Ali mislim da smo napravili grešku to što smo počeli u raspravi o religiji, smo zapravo uvukli raspravu o vjeri o kojoj ne možemo raspravljati, jer kao što sam rekla je subjektivni. Pa znači to nije isto. To je tema. To nije isto. Samo bi još nešto odgovorila, pardon. Nije lijepo etiketirati da je nešto protukršćanski ili tako dalje, samo zato što kritizira određeno vrijeme. Katolička crkva kao niti jedna druga religijska zajednica nije tijelo ljudi koji isto misle i isto funkcioniraju. O katoličkoj crkvi u Drugom svjetskom ratu se itekako može raspravljati. Ja u niti jednom trenutku nisam rekla da ona bila negativac, ali da je imala negativnih aspekata, je imala ih. I o tome imamo valjane dokumente. Tako da nije tu lijepo na nikoj način zapravo apsolutizirati stvari crno ili bijelo. Zato što stvarnosti nisu crno-bijele. I druga stvar je, kad si bio pitan na početku vezano uz tu konzervativnost zbog koje pada religioznost u društvu, to je ovo istraživanje koje sam spominjala Zrinščaka i prvo upito je li uopće pada religioznost u društvu? Samo tren. Dakle, ti si rekao, ako pada vjera u Krista zato što je crkva više ovakva ili onakva u stavovima, kakva je to vjera? Ali nije stvar, to je to što to istraživanje govori. Nije stvar da pada vjera u Krista. Stvar je da pada povjerenje u crkvu, jer kada ti sa crkvenog oltara konstantno slušaš o politici ili o stavovima koji nisu zapravo sadržaj vjere i evanđelja, onda ljudima zapravo pada volja da idu tu i dobro, tako u crkvu. Dobro, mogu samo još jednu rečenicu. Evo, Petar će završiti ovu temu. Evo, već 4 godine sam u emisiji i moram priznati, ovo mi je najgora emisija trenutačno, a tako je važna tema. Ja ću samo jednu stvar vrlo jednostavno reći. Ovo ide Igoru. Religiju dozvoljavam. Možemo je objašnjavati s onim s čime me možemo mjeriti. Vjeru ne. Zašto? Jel ti inače, kada bi mi mogli mjeriti vjeru, to bi značilo da možemo izmjeriti Gospodina. A to je nemoguće. Ali vjera je ljudski doživljaj i može se mjeriti. Ljudi, ljudski, ja bih se samo vratio na Feynmana ovdje. Vi možete ljudski, gledati cvijet i svjetlo može Igore, biti lijep. Ali ako doživljaj. Znate biologiju, zašto je cvijet kakav je, ako znate Igore, fiziku, ljepši je. Nije ljudski doživljaj. Je, vjera u Krista je put spasenja. To nije ljudski znači, doživljaj. Znači možemo se pouzdati u Boga više nego u ljude. Spasenja. U Boga se 100% možemo pouzdati više u svemu. Znači, vjera u Gospodina Isusa Krista nije znanost, nije umjetnost, nije sport, nije ništa drugo doli put spasenja. Radi se u potpuno nadahnutoj intuiciji
kada je um unutar srca, srce koje je potpuno omekšalo od ljubavi prema gospodinu, koje se očistilo od ovoga svijeta i tog trenutka zrcali božansku svijetu. Tako je. I, to je vjera. I to što ti govoriš je tvoj stav, a stavovi su područje izučavanja psihologije. Ne, Igor, nije stav. To je moje iskustvo. Kako ćeš ti mjeriti moje iskustvo? Bravo, ti imaš iskustvo i psiholozi mjera iskustva. Ako ćeš ti mjeriti moje iskustvo koje ja imam svaki dan, a ti to iskustvo nemaš, onda, znači, tvoja teorija... A njemu preostaje znanstvena metoda. Da to proučavam na znanstvenu metodu sa alatima koje imamo, koje nisu akreditice. Dobro, dobro. Ne, ali moraš osvijestiti, kako bi rekao. Ne možeš to proučavati. Dobro, ipak moramo ove knjige, ljudi koje smo donijeli, ljudima pokazati. Cijenjeni, mi se vraćamo nakon kratke pauze s našom temom Knjiga pod bor. Cijenjeni gledatelji, mi smo kao i uvijek za to da se za blagdane pod bor, ako je ikako moguće, neka knjiga stavi. Marijana, ne moraju to biti novi naslovi, mogu biti neke stare knjige. Marijana, što si ti pripremila za predložiti gledateljima? Pa, ja malo laganju literaturu. Ja inače volim science fiction, dakle znanstvenu fantastiku. I malo povezano sa religijskom temom, dakle, knjiga dvojice ruske braće, Strugacki, Teško je biti Bog. Nemojte preozbiljno shvatiti. Dakle, kad se Bog uzima u znanstveno fantastični diskurs, naravno, i kad je jedna, ovo nije knjiga koja se inače smatra nekom visokom književnošću, ali meni je jako zanimljiva i također mi je zanimljiv Fromov pristup ideologiji i religiji, pa volim ga. Mislim da on bolji self-help, da je to jedan kvalitetan, netrivialni self-help za razliku od nekih suvremenih self-helpa koje smo ovdje nudili, pa tu preporučam s obzirom na osobnu odgovornost njegovu knjigu Bijeg od slobode. Gledatelji potraže u knjižnici. Da. Lana? Da, ja sam donijela Žene u znanosti. To je jedna ilustrirana knjiga koju sam dobila za svoju kćer. To je dječja knjiga. Tako je, kako vidite, već guta knjige, doslovno. Dakle, to je knjiga u kojoj su oslikani nevjerojatni doprinos sa 50 znanstvenica, između kojih je svima poznata Marie Curie, ali manje poznata znanstvenica poput Alice Ball, afroameričke kemičarke koja je pronašla lijek za gubu. A donijela sam onda i Nepoćudni Merton. To je dakle zbirka dnevnika i poezije, izbori iz dnevnika i poezije Thomasa Mertona. Meni jako zanimljivo, prošle godine sam donijela samo teološka štiva, ove godine izbjegavam... Imaš još minutu samo. Teološka štiva, dovela sam Mertona, teologa, zato što on bio trapist svećenik, a ovdje govori o svojim osobnim iskustvima, pa i zaljubljivanju u ženu. Homodeus ću preskočiti jer će Petar reći nešto više o tome i donijela sam jedan novi bestseller kojeg smo tek dobili, Don't Be Evil, Anna Faruhart, koja zapravo govori o problemu Google, Facebook, dakle tih tehnologija koje su nam obećali bolje svijeta, zapravo su sad u problemu nadzora, gubitka privatnosti, širenja dezinformacija, govora mržnje, pa i društvenog inženjeringa. Petre. Pa evo, ja sam donio tri knjige. Krenut ćemo od Edwarda Wilsona. On je biolog, izvrsan, vrlo je važan i za evolucijsku psihologiju. Ova knjiga mu je jako važna, je pokušaj pomirenja različitih diskursa prirodoslovnih, humanističkih, društvenih. To je pokušaj, ne mora nužno uspjeti. Meni je jako zanimljiv, evo priznajem. Tu ćete možda otkriti, možda ćemo doći do toga, otkriti jednu vrlo jednostavnu stvar kod čisto iz ovoga prijašnje teme. Svakome je dostupna vjera. Ako nije dostupna svakome, onda bi imali problema sa tim psihološkim objašnjenjima. Onda sam donio Hararija. Harari je jedan izvrsan mladi židovski pisac. On je povjesničar na Hebrejskom sveučilištu u Jeruzalimu. Vrlo je mlad, negdje 76-75. Godište. Promišljao čovjek općenito o kognitivnoj revoluciji koja je recimo 70-ak godina tisuća traje. Zašto smo takvi kakvi jesmo? Vrlo, vrlo, vrlo zanimljiv. Evo kažem, netko bi možda s obzirom na moju osobnu vjeru smatrao da ne bi ovoga čitao ni iz daleka, zato nam on pokazuje otprilike kakvi jesmo i gdje su nam granice. Ponovno ponavljam, nema granice da povjeruješ u gospodina Isusa Krista, to može svatko. A jel da ne bi mogao svatko, onda bi svakat mogli objasniti da je to psihološki fenomen, a nije.
I donio sam konačno od moje drage prijateljice i kolegice s faksa, Marina Novina, jedna knjiga Suvremena kozmologija i filozofija. Je li filozofija suvešena u modernom svijetu? Nije. Ona govori o kontingentnosti svemira, da čisto kratko kažem, svemir je niti nužno nužan, niti je nužno nemoguć. I onda se pita koji je agent iza toga, da li je Bog ili slučajnost, ali vrlo zanimljivo. To je to. Da. Pa evo, ja ću nešto preporučiti gledateljima, to sam pokupila na Interliberu nedavno. To je Nino Raspudić, znači kratki espresso, dvije knjige. Nino, je li istina ili to fake news da je ova tvoja, da ova tvoje dvije knjige da su bile uz biografiju ili Luke autobiografiju Modića. Luke Modića najprodavanije knjige na Interliberu. To nije fake news. Nije fake news. Pa ti imaš pouzdani neki izvor koji ti je to... Ne znam, neki to su obavijestili bili nakladnika. Odlično, dobro. Evo, ja preporučujem gledateljima. Ako nije gledateljima tebe dosta, evo još te mogu čitati. To ne mora biti nikakav jamac kvalitete knjige. Znači, to ne znači da je Modrićeva knjiga bolja od moje zato što njegova prodavana. Ne, nećemo sad ulaziti u to, nego čisto ono, ljudi te mogu na svim platformama vidjeti, pa evo, mogu te čitati i ovako. Nino, šta nam imaš ti za preporučiti? Pa evo, imam preporučiti knjigu od jedne mlađe hrvatske filozofkinje. Ona se zove Marija Selak. Ne znam jeste čuli za nju. Naslov knjige je Zlo i naopak. Ovo na naslovnici, ova mračna stvar, to je dio slike našeg važnog slikara Zoltana Novaka. Pozdravljamo Mariju Selak, našu o čijoj smo izložbi govorili. Dakle, radi se Zlo i naopako. Pod naslov je Suvremene manifestacije zla i pokušaju njihovih opravdanja. Dakle, ide najprije ontološki problem zla. Tu je najvažnija rasprava između Augustina i Manihejaca o prirodi zla, pa sve do nekih suvremenih manifestacija zla. Osim ovog sukoba interesa i nepotizma, od imaš terorizma još neku drugu knjigu? Nadalje. Pa čudni su putevi knjiga. Evo, prošli tjedan je jedna naša Hrvatica donijela od svog prijatelja koji je iz Milana, iz Italije. Silvio Zilioto se zove čovjek, napisao je na talijanskom knjigu o krleži. Evo, dakle, da nije taj interes samo jednosmjera naš prema Italiji, o tome sam dosta govorio, Silvio Zilioto, La sentinela del piccolo popolo, stražar malog naroda, priča o Miroslavu Krležu, kaže čovjeku koji je živio 7 života. Sad zanimam, još je nisam pročitao, tek sam je dobio, kakvih je to Talijan 7 života našao u Krleži. Pa Krleža je nedavno proglašen u jednoj našoj televizijskoj emisiji izvanrednoj, najvažnijim, jednim od najvažnijih Hrvata uz Franju Tuđmana i, mislim, Tita. Krleža je bio važan. Ja sam tebi rekao da ne može Krleža. To je to. Igore, na kraju Igor čita... Igor uglavnom čita knjige u digitalnom obliku, ali evo, ipak je nešto pronašao i u policama. Ovo je jako važna knjiga. Zove se Moralna plemena. Emocije, razum i jaz između nas i njih. Joshua Green je jedan od autora. Joshua Green je jedan od autora možda sad suvremene i najprihvaćenije teorije morala, teorije moralnih temelja. I govori, prvo objašnjava zbog čega je naš moralni sustav, kako je sastavljen, zbog čega je vrlo ograničen i plemenski, mogli bi reći, zbog čega ne možemo imati univerzalnu empatiju ili univerzalni moral. To jest, objašnjava prvo kakvo je naša nekakav arhitekturu našeg morala sad i onda predlaže načine na koje kroz tehnologiju i kroz poznavanje ove materije možemo graditi nekakav bolji svijet gdje taj jaz ćemo micati. Mislim da je to jako važno u ovom sad vremenu kad smo opet podijeljeni na lijeve i desne i kad vidimo te nekakve velike tenzije i populističke pokrete, da ih možemo prepoznati. Druga je Against Empathy od Paula Bluma, koji je možda najeminentniji psiholog današnjice, koji govori suprotno svime ono što govore sad psiholozi, da je empatija jedan loš moralni arbitar zbog toga što je jako kratkog dosega, zbog toga što ljudi kad su empatični prema ljudima koji su bitni, postaju agresivni prema ljudima koji su izvan te grupe, zbog toga što empatija nema osjećaja za brojke, pa ćemo više biti zabrinuti za jednu osobu koja strada. Ja, nemoj sad opet, molim te, istraživati. I na kraju, zadnja knjiga koju bih vam htio preporučiti je u skladu onoga što sam ja govorio ovdje, Religion Explained od Paula Boyea, koja je možda početak evolucijske psihologije i religioznosti, svi ovi nekakvi mehanizmi, ali i istraživanja koje su nam pomogli da bolje shvatimo zbog čega je
čovjek, homoreligiosis, kreću sa tom knjigom i apsolutno je svakom preporučam. I ta knjiga između ostalog pokazuje zbog čega neko može imati ovakve vjerovanja kao što ima Petar. Ne pokazuje, ja imam zbog, tu knjigu. Zbog čega neki ljudi ne mogu da hoće imati osjećaj Boga kakav ti ima. Ne, molim vas, nemojte, nažalost. Gotovi smo za ovu godinu. Hvala vam na učestvovanju u emisiji ove godine. Cijenjeni gledatelji, nikako ne zaboravite izaći na birališta, a onda poslije drugog kruga, kada već sve bude poznato, vraćamo se u studio 10. siječnja. Do tada želimo vam sretan Božić i novu godinu te ostale blagdane. Ako vam budemo nedostajali, preporučujem platformu HRTi. Uživajte uz blagdanski treći. Srdačan pozdrav i doviđenja.